da ne postoji to u suvremenom nogometnom svijetu, zapadnom, tamo gdje se priča igra, nogomet, pirotehnika jednostavno nije dio navijačkog folklora, ali u Hrvatskoj i zemljama brdovitog Balkana očito neki se ne osjećaju dobro bez toga. Evo, atmosfera je nogometnija, rekao bih, bila dok nije počela ova bakljada. Da ne postoji to u suvremenom nogometnom svijetu, zapadnom, tamo gdje se priča igra, nogomet, pirotehnika jednostavno nije dio navijačkog folklora, ali u Hrvatskoj i zemljama brdovitog Balkana očito neki se ne osjećaju dobro bez toga. Evo, atmosfera je... Eto, sad si dobio svoje. Jebem ti mater u pičku. Ti jebem mater u pičku.